Citroen C4 Cactus premijerno je prikazana salonu u Ženevi. Hrvatska publika ga imala priliku vidjeti na Zagreb Auto Show, a sad je ovdje kod nas, u automarketu. Da vidimo na koji način je Citroen proveo transformaciju jednog fan vozila u kompaktni hatchback. Novi Cactus ima dosta težak, neću reći nezahvalan zadatak u ponudi Citroena. Naime, on ne samo da mijenja stari model Cactusa, on mijenja i kompaktni C4 koji se sasvim dobro prodavao i koji je bio vrlo dobra kupnja. A u Citroenu smatraju da bi on izborio svoje mjesto na tržištu, mora i dalje biti poseban. Ime je dobio po Cactusu, biljci koja se brani. Ona ima bodlje, a Cactus imao svoje erbampe na vratima. Oni su sad spušteni dole, tako da automobil dobio čistu liniju bokova. Ali ideja o Cactusu je ostala i dalje kao i njegovo ime. On se i dalje brani sa svih strana jer on ima plastične zaštite u krugu od 360 stupnjeva. Svjetla su gotovo dvostruko veća nego ranije. Tu je ova karakteristična Citroenova kromirana maska sa LED svjetlima, a ovaj element se sad proteže kroz čitavu Citroenovu gamu modela. Ono što je ostalo prepoznatljivo je jedna neprekinuta linija koja ide od vjetrobrana preko bokova do lebdećeg krova. Straga je dobio velika svjetla sa 3D efektom i donju zaštitu odbojnika koja je dosta slična onoj na novom Citroenu C3 i novom C3 Aircrossu, što je očito sad njihov zajednički znak cijele game. Unutrašnjost je također originalna, kvalitetno izrađena i ugodna. Redizajn srećom nije zahvatio kožne ručke na vratima i pretinac ispred suvozača koji podsjeća na skupi kofer. Zbog njega je suvozački zračni jastuk smješten u krov. Ovdje imamo i panoramski krov bez rolete te dva digitalna displeja. Prvi manji ispred vozača i drugi 7-inčni kojim se upravlja svim funkcijama vozila. Praktičnost je uzorna uz dovoljno prostora u svim pravcima. I manje upućeni znaju da je Citroenu oduvijek u fokusu bio dizajn i komfor. Tako su u novom Cactusu predstavljene dvije inovacije koje se tiču komfora. Prva su sjedala, koja se zovu Advanced Comfort. Riječ je o sjedalima od posebne smjese gume koja prirodno drže tijelo. Široka su, dovoljno su duga i jedno i drugo, vozačko i suvozačko, imaju lumbalno podešavanje. U vožnji su odlična, dobro drže tijelo, možda bi u nekakvim oštrim zavojima dobro došlo malo više bočne potpore, ali čak i za dulja putovanja su savršene. Druga inovacija je smještena ovdje. Ne vidi se, ali su vožnji itekako osjeti. Riječ je o progresivnim hidrauličnim graničnicima amortizera. Oni ublažuju udarce amortizera, pogotovo kad prelazite preko nekakvih neravnina i lešćih policajaca, daje vam osjećaj skoro kao da lebljete. Ali stvarno ovaj put imate osjećaj kao da vozite auto s hidrauličnim ovjesom. Kad je već hauba otvorena, tu je naš stari znanac, 1.6 litreni HDI sa 100 konja i uparen s 5-stupanjskim ručnim mjenjačem. Ovaj motor je dobar izbor, ima dovoljno snage za agilna ubrzavanja, a neće razočarati ni pri pretjecanju. Mjenjač ima dobro presložene prijenosne odnose uz nešto dulji hod ručice. Od klasičnih kompakata uzdignut je nešto više, što znači da je sposoban za ne samo gradske borbe, nego i maknut se negdje malo dalje u prirodu, recimo do vikendice. C4 Cactus je stvarno odrastao. Znatno je opremljeniji i smirenijih linija, što bi trebalo proširiti krug zainteresiranih. Pored toga i cijena je vrlo konkurentna.